predsjednika Republike kontraadmirala Predraga Stipanovića. Zapovjednika gardijske mehanizirane brigade. Odluke Hrvatskog sabora od 27. studenog 2020. Republika Hrvatska povećala je angažman s dosadašnjih 40 na 150 pripadnika, te se time stvaraju preduvjeti za upućivanje pješačke satnije, čime Republika Hrvatska nastavlja kao punopravna članica NATO-a, vjerodostojno i kontinuirano pridonositi... Isti hrvatski vojnici, vojnikinje, pripadnici kontingenta, profesionalci ste, sve znate. Nemamo šta posebno govoriti. Neki od vas tamo idu drugi ili treći put ili svi od vas. Ako vam kažem da ste naš ponos i da budete oprezni i da pazite kako se ponašate, i to znate. Predstavljate nas tamo, a ja kad god negdje idem, prvo pogledam vojnika koji nije hrvatski i stoga dosta toga mogu zaključiti. Samo iz prvih pogleda. To što se tiče ovog pojavnog, što se tiče sadržavnog, to znate bolje nego ja. Rekoh, profesionalci ste i znate što vam je činiti. Kosovo je međunarodno priznata država, Srbija to ne prihvaća i kako stvari stoje, skoro i neće. Ali mi se tu u politiku ne miješamo, više nego od onoga što smo učinili prije dosta godina kada smo priznali Kosovo, i to ne zato da napakostimo Srbiji, jer tako ne doživljavam vanjsku politiku niti hrvatsko ponašanje u svijetu oko sebe, nego da nagradimo Kosovo za sve ono što je prošlo. To kao blagi politički uvod i kraj, jer ni politički se to više nema što za reći. Nadam se da ćemo uskoro, ili da ćete uskoro u manjem simboličkom broju, ali simboličkom, biti, odnosno da ćemo biti prisutni i u misiji Eurofora u Bosni i Hercegovini, od koje nas drže na distanci, što je prilično neprihvatljivo i iritantno nakon 25 godina. Do sada o tome nismo razmišljali, ali to sebi dajem u zadatak da to raščistimo i da mi odgovore oni koji o tome navodno odlučuju zašto nijedan, ali nijedan hrvatski stožerni časnik, na primjer, ne može biti u toj misiji. Dok to pitanje ne dobijem, neću prestati postavljati to pitanje. Ali vidite na Kosovo, sretan vam put, možda se vidimo, možda i ne. Siguran sam da ćete svoj zadatak i svoje zadaće obaviti profesionalno i kvalitetno. Sretan vam put i domovini vjerni, živjeli.